Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prema podacima Zavoda za zapošljavanje, krajem svibnja neregistrirane su 16.644 nezaposlene osobe na području područnog ureda Slavonski Brod, što je za 1552 osobe manje nego u prethodnom mjesecu i za 847 osoba manje nego u svibnju 2013. Tako je nezaposlenost smanjena u usporedbi s prethodnim mjesecom za 8,5%, dok je u usporedbi s istim mjesecom 2013. smanjena za 4,8%. Tako da najveći udio, ako gledamo dob nezaposlenih osoba, odlazi na osobe u dobi između 20 i 29 godina starosti. Njih je gotovo 27% od ukupnog broja nezaposlenih, od ukupne nezaposlenosti bilo krajem svibnja. Isto tako, ako gledamo razinu obrazovanja, najveći udio 37% čak čine osobe sa završenom srednjom školom u trajanju od 3 godine i školom za KV i VKV radnike. Središnji dio jubilarnog 50. brodskog kola održan je tijekom proteklog vikenda. Nakon folklorne večeri u subotu, nedjelja je bila bogata različitim događanjima. Sve je počelo prije podne bijelim biserjem Slavonije, dok je poslije podne obilježio folklor. Prva na redu bila je smotra izvornog folklora Šokadio Svetije na glasu, koja je još jednom pokazala koliko je bogat, šaroliki i sadržajan folklor Brodsko-posavske županije. Najstariji je to program s kojim je sve i krenulo prije 5 desetljeća, pa ne čudi da i danas privlači mnogo pažnje. Ovdje su bili folklorni stručnjaci Đakovačkih vezova, bila je tu naša Snježana Misoni, bili su tu stručnjaci iz drugih krajeva i iz drugih smotri folklora. Dobio sam jednu informaciju koja me zaista razveselila. Rečeno je da smotra izvornog folklora odavno nije bila ovakva, da je kvaliteta značajno porasla u odnosu na prošle godine, a to je ohrabrujuće. Kao i svake godine, nakon smotre izvornog folklora uslijedila je revija hrvatskih narodnih nošnji te izbor najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji. I ovoga puta konkurencija je bila velika. Prekrasne djevojke u autohtonim narodnim nošnjama pjenile su pozornost. Bilo je tu onih iz susjedne Bosne i Hercegovine, što je doprinijelo šarolikosti cijele manifestacije. Cijeli program obogatili su nastupi brojnih hudova, u ugođaju je uživao i veliki broj posjetitelja. Najljepšom je na posjetku proglašena Anđelina Brko iz Kaštela. Stvarno mi je drago što sam pobjedila i sve su cure stvarno bile predivne i ja da sam se trebala odlučiti za neku, stvarno ne bi mogla, da su mi sve bile prekrasne. Ja sam malo drugačija jer nijedna nije iz Dalmacije bila i baš zato što sam iz Kaštela, znači nošnja je jedina drugačija koliko sam ja vidjela, tako da možda radi toga. U organizaciji udruge Skip održan je četvrti po redu street spektakl. Radi se o jedinstvenom događanju koje popularizira street urbanu kulturu, a okupilo je sudionike ne samo s područja Brodsko-posavske, nego i ostalih slavonskih županija. Najviše zanimanja privukli su skate contest natjecanje, ali i glazbeni dio u kojem su se predstavili MC. Pa znači, primarni cilj je prikupiti mlade da rade nešto kvalitetno. Znači, ne samo da sjede negdje, ne znam, u parkovima, opijaju se ili šta već drugo, nego eto da dođu i da rade nešto drugo, da rade nešto kvalitetnije. Udruženje do sada je bilo, znači, bile su neke radionice, radit ćemo radionice i preko ljeta, znači samo mijenjamo sad. Do sada smo imali radionice MC-inga, odnosno učili su repati, a sad će se raditi, znači, radionice grafita, pošto eto, pokazalo nam se jako lijepim dijelim grada to što se radi taj grafiti fest i tako. U prvom kolu kvalifikacije za popunu prve županijske nogometne lige na stadionu Amatera na Elasu, graničar iz Brodskog Varoša je s minimalnih 1-0 svladao Raketu iz Beravaca. Bila je to pred 500 gledatelja vrlo dobra utakmica s puno prigoda na obje strane. Oba vratara, Mario Matijević iz Rakete i Alen Stanić iz Varoša, imali su puno posla, te su obojica bili ponajbolji igrači u svojim ekipama. Na kraju je ipak presudila pogreška vratara iz Beravaca, nakon koje je graničar došao do minimalne pobjede s 1-0. Tako se ključan trenutak dogodio u 71. minuti, kada je na ubačaj Horvata, do tada najbolji pojedinac Rakete, vratar Matijević, pogriješio, a njegov poklon iskoristio je Škvarić, kojem nije bilo teško ubaciti loptu u praznu mrežu za 1-0, što je ekipi iz Varoša donijelo važna 3 boda na startu kvalifikacija. Mislim, nama je ta ekipa dosta i nepoznat. Poznajemo uglavnom samo 2-3 igrača i
dođete mali nespremni na njih. Na kraju se ispostala sam vrlo dobra ekipa, ima dosta ekipa, dosta velik dio ekipe i brz i zna igrati, tako da ono, bili smo mali iznenađeni kasnije, kad su se malo oni suprotstavili, dobro ispalo na kraju, ima sigurno 3-4 vrhunske šanse za gole. Do kraja dana nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom. Vjetar slab i umjeren sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.